Hvala su ovdje nazočne na čelu sa općinskim načelnikom Matom Zovkom, diplomiranim pravnikom. Od srca pozdravljam i želim dobrodošlicu. Pripala mi je čast da najavim otvorenje novoizgrađenog asfaltnog puta u našoj mjesnoj zajednici. Podatke o ovom projektu priopćuje vam naš načelnik, bolje u tijeku i tako dalje, izvođači radova, nadzorni organi, projektanti i tako dalje. U zadnjih par godina izgradili smo dio kapitalnih objekata, kao što su gradski vodovod, asfalt u Gornjem Ilišću, zbrinjavanje komunalnog otpada i konačno ovaj novoizgrađeni asfalt. Od prioriteta ostaje nam gradnja kanalizacijske mreže, javne rasvjete, navodnjavanje polja, rekonstrukcija seoskog vodovoda, znači mi imamo seoski vodovod koji je zapuštan, pitka voda, dobra voda, ima jedno 20 kuća koji se napajaju sa tog vodovoda. Asfalt prema Milišiću, gore groblju i nadljužima ili beton, eventualno beton. Trenutno se razmatra projekat javne rasvjete i terena za košarku i mali nogomet. Imamo dio društvene zemlje gdje može stati košarka ili mali nogomet i tako dalje. Poštovani mještani Lupoglava i Milišića, uvaženi gosti, zajedno sa predsjedavajućim, ministrom, zastupnikom, općinskim službenicima i svim ostalim vama gostima nazočnim ovdje danas, ja vas sve pozdravljam u ime općine Žepri i u svoje osobno ime. Ima li šta ljepše nego kad se otvara jedan objekat koji je prijeko potreban mještanima ili određenom naselju, mjesnoj zajednici, evo tako danas imamo ovdje u Lupoglavu i Milišiću, odnosno put Radovlje, Lupoglav, Vinište. Jučer smo otvorili put za Žezno polje i mostove, također u Begohanu, evo danas smo ovdje u Lupoglavu, a onda poslije idemo i u Zenčki put. Ono što je vrlo važno, to je da su ovi putevi u programu kapitalnih investicija koje općinsko vijeće usvoji od 2015. do 2019. godinu, ali evo ja uvijek kažem svako zlo za neko dobro. Mi smo preko programa hitnog oporavka od poplava u sredstava Svjetske banke, preko odjela za implementaciju toga, ovaj projekat na neki način ubrzali, jer pitanje je da li bi mogli sve ovo odraditi jednom, jer ovaj projekat je oko 250.000 maraka, ovo sve što je urađeno ovaj asfalt. Evo, na ovaj način je to ubrzano i ja se zahvaljujem vama prije svega na strpljenju i ako Bog da mi ćemo ovo ostalo raditi sve što bude. Svaki put služi da čovjek sretno na vrijeme i sigurno dođe do odredišta. Evo ja vama želim da ovim putem i vi koji god budu išli da sretno, ugodno, sigurno i na vrijeme dođete tamo gdje ste krenuli. Svako vam dobro i hvala vam.